vama, već je bilo rečeno, ali još jednom da napomenem, posebna nam je čast sa ovoga mjesta uputiti pozdrave profesorici doktorici Anci Jušić. Žao nam što zdravstveno nije mogla biti s nama, ali spomenimo još jednom, to je začetnica konstitucijskog pokreta u Hrvatskoj, dakle prvi pionir koja je krenula i sve donijela. Ono što je za engleski svijet Cicely Saunders, to je za nas doktorica Jušić. Ona nam se danas, eto, nažalost nije mogla pridružiti, ali joj se zahvaljujemo za sve što je učinila u palijativnom svijetu. Hvala vam. Ne varam, doktorica Matija, imamo jednu vrstu mala prezentacije, dakle nešto što želite reći našim gostima. Ja sam svoju prezentaciju uvijela profesoričenje, eto to biti moj nastavak, a njeno bi bilo pravom povijesti konstitucijskog pokreta u Hrvatskoj. Ja ću sad reći samo kratko kojim povodom se slavi taj Svjetski dan hospicija i nešto do kuda smo mi došli danas u palijativnoj skrbi. Znači, nije zgorega uvijek ponoviti šta to zapravo palijativna skrb jest. Iako mi već skoro 20 godina i radimo, i učimo, i pričamo, i zadnje vrijeme se puno o tome govori, još uvijek ljudi griješe u poimanju o tome što to doista je. Dakle, palijativna skrb je aktivna, totalna briga za bolesnika koji je obolio od jedne teške progresivne bolesti, koji je prošao sve metode liječenja i čija bolest više ne reagira na te metode liječenja i koji čeka vrlo kratki život, odnosno koji se da njegov život neće potrajati duže. Znači, on je suočen sa skorom slučajom. Ono što moramo znati, dakle, da palijativna skrb život smatra, a ona to i je, normalnim dijelom života. Svaki čovjek koji se ljudi, on će jednoga dana umrijeti. Kako, kojim putem, to je uvijek individualno i posebno. Znači, cilj palijativne skrbi je jedna maksimalna kvaliteta života na samom kraju. Suzbijanje boli i ublažiti svih simptoma koje ta bolest donosi je zadatak liječnika koji se tim bave, odnosno cjelokupnog tima. Nije samo bol jedan od simptoma, tu su i umor, i dispneja, mučnina, povraćanje, obstipacija, to je niz tjelesnih simptoma, međutim palijativna skrb promatra i neke druge simptome, odnosno aspekte svog života, se ukupno kroz svog života znači uz fizičke simptome, tu su psihološki, duhovni i socijalni. Zato je u palijativnu skrb uveden termin total pain, odnosno totalna bol. Čovjek je dakle i fizičko tijelo, ali je čovjek osoba sa dušom, sa srcem, sa emocijom. Ako nismo postigli na svim tim poljima ublaženje simptoma te tuge, nismo postigli dobru kvalitetu života na kraju, odnosno njegove su patnje velike. Zbog toga, zbog te kompleksnosti, palijativnoj skrbi je nužno da je prisutan interdisciplinarni tim. Znači, nije dovoljno samo liječnik ili samo sestra ili dvoje zajedno. Treba ga proširiti sa socijalnim radnicom, duhovnikom, fizikalnim terapeutom i tako dalje. I na kraju dolazi, što je profesor Pešić vrlo lijepo uočio, volonter. Kod nas je došlo do neke zabune, pa mnogi smatram da je volonter može biti kompletna palijativna skrb, što nije i ne smije biti. Znači, obožavanje je također integralni sastavni dio palijativne skrbi, počinje sa saznanjem kad je bolest nastupila, znači prati se obitelj tijekom same bolesti i nakon smrti obožavanja do nekih 6 mjeseci, nakon toga to već komplicirano žalovanje zahtjeva malo drugačiji pristup. Principi dobre palijativne skrbi su ti da, dakle, pacijent zna istinu o svojoj bolesti, da zna svoju dijagnozu i eventualnu prognozu kao i njegova obitelj. To je potrebno zbog toga što tada kad pacijent zna što se zaista događa, on sudjeluje u planiranju završne faze svojeg života i mnoge ključne stvari koje možda nije uspio napraviti, a koji su bitali za njegovu obitelj, za njegovu djecu, za one za koje se možda on brine, da to uspije dovršiti. To mogu biti pitanja, ne znam, financije, dugovanja, djeca sadašnja, djeca iz bivših brakova i tako dalje. Sve je to nešto što čini cjelinu života jedne osobe. Ono što je također važno da bi imali dobru palijativnu skrb, posljedično, dakle, dobru kvalitetu života na kraju, posljedično dostojanstvo ljudskog umiranja ili dignitet jedne ličnosti, je da naš pacijent ima mogućnost izbora. Dakle, da može izabrati mjesto gdje želi da se provede njegova skrb, da će to biti u obiteljskoj kući, u nekom domu, povremeno u hospiciju,
i čak i mjesto gdje i kako želi umrijeti. Mi još nemamo tu mogućnost da pomognemo pacijentu. Palijativna skrb i ljudi koji se bave palijativnom skrbi, znači prihvaćaju pacijenta onakvim kakav on je, bez obzira rasu, orijentaciju, životni stil, kulturu, jezik. Mi moramo prepoznati kakav pacijent je u skladu sa tim što on jest, njemu pomoći. Ako pacijent ne prepozna ono što mi njemu nudimo, nećemo postići dobar rezultat. Mi se moramo pacijentu prilagoditi. Mi možemo misliti da je kvaliteta nešto što mi zamišljamo, ali ako to njemu ne odgovara, to nije to. Pacijent je centralni dio tima i u stvari mi njega pratimo. I ono što također treba naglasiti, što se zaboravlja, da je morfin zlatni standard u terapiji boli u palijativnoj skrbi, što kod nas ga ima, međutim ga ljudi, odnosno liječnici zaboravljaju i jako ga malo daju. Svi pribjegavaju nekim lakšim metodama terapije, a on je najbolji. Potrebe za palijativnom skrbi postoje i u svijetu i u Hrvatskoj naravno. 24 miliona odraslih ljudi u svijetu godišnje treba palijativnu skrb. 66% od tih ljudi je starije od 60 godina. 42 zemlje nema nijedan servis palijativne skrbi. Odnosno, 142 zemlje imaju servis palijativne skrbi. Mi smo tu negdje. 80% ljudi, dakle, globalno nema potreban pristup ili adekvatan pristup medikamentoznoj terapiji, što znači da takve boli i boli drugim nevoljama koje donosi ta bol, a pogotovo je to izraženo u zemljama u razvoju. Gdje je danas Hrvatska sa palijativnom skrbi? Znači, strategija razvoja palijativne skrbi je u doradi. Ona je izrađena, se sada razrađuje. Postoje timovi u Puli, Rijeci, Zagrebu. Jedan u Zagrebu, znači jedan doktor, jedna sestra, mislim da isto tako u Puli i Rijeci koji financira HZZO. U Puli imaju još 2 tima koji financiraju lokalne zajednice i također u Rijeci postoji. Otvoren je navodno novi Marotipini. Ne znam da li je to stacionar za palijativnu skrb. Jer to se u medijima tako čita i ljudi se nadaju da to je. Međutim, ja smatram da to nije jer nema standarde koji bi to trebali popratiti da bi se to moglo nazvati palijativnu skrb. I ono što se također mora reći da postoje mnoge male inicijative u Hrvatskoj glede palijativne skrbi, što u stvari nas koji smo davno počeli jako veseli. Volonterski sektor je aktivan, ali on zaista nije dovoljan. On ne smije biti za profesionalni dio palijativne skrbi. Palijativna skrb počinje sa timom palijativne skrbi koji je educiran, koji ima iskustva sa tim pacijentima, koji zna kuda vodi pacijenta. Tek kad se bolovi i fizičke simptome ublaže, tek kada postignete jedno duhovno sazrijevanje kod pacijenta, znači pomirenje sa sobom, sa okolinom, sa situacijom koja se nalazi, tek gdje onda dolazi ovaj volonter. On je produžena ruka tima, ali nije zdravstveni dio tima. I sad se isto kod nas mnogi brkaju, ako je volonter, imamo palijativnu skrbu. Nemamo. Volonter je dobro došao, on je nužan dio palijativne skrbi, ali prvo profesionalci, sljedeća ruka je volonter. Isto tako moramo naglasiti da postoji konfuznost u terminologiji, u definicijama palijativne skrbi. Ja mislim da se to s vremenom izbalansirati, kako budu početi timovi raditi, ako budete prave edukacije, znači ljudi koji su sami izobraženi u palijativnoj skrbi, da će ta jedan, da će se to doći na svoje. I isto tako, nažalost, moram reći da u svemu ovome nisu iskorišteni kadrovi, odnosno ljudi koji dugi niz godina, ne samo da rade sa ovim ličnim pacijentima, nego su educirani u palijativnoj skrbi, što mi radeći profesorici Ušić koja je nas dobro učila i dobro vodila. To su naše edukacije, ne znam, od Londona, Njemačke, Austrije, Italija, Švicarska, ne znam, sad sam edukaciji u Beču, nadam se magistarskom završetku toga, nisam jedina, znači mogli bi puno ponuditi. Ili savjetovati, ne moramo mi to raditi. Isto tako kao i u svijetu, postoji potrebe i u Hrvatskoj. Gledamo samo na maligna oboljenja, otprilike
20.000 je godišnje novootkrivenih karcinoma. Svake godine otprilike umrije 30.000 ljudi, 13 do 14, samo mali ljudi. I naša populacija stari. Više je ljudi od 65 godina. Mislim da će do 2020. svaki 6. Hrvat je stariji od 65 godina. Nemamo palijativnu skrb, nemamo na hospiciji. Dakle, možemo samo postaviti pitanje u kakvim uvjetima umiru oni pacijenti koji se nalaze trenutnoj fazi u Hrvatskoj, kojima treba palijativna skrb, kojima treba hospicija. Svjetski dan hospicija i palijativne skrbi se obilježava svake druge subote u mjesecu listopadu. Znači, ove to pada 13.10. i ovo će biti to 12.10. A svake druge godine na isti dan se obilježava jedna druga manifestacija koja se zove Glas za hospiciju. Znači, svaki čovjek koji bude prisutan na ovakvom nekom događanju, on je jedan glas više koji će pronijeti tu jednu ideju zapravo da je potrebno uvesti tu palijativnu skrb na moralni dio sustava. Ovaj svjetski dan hospicija i palijativne skrbi je pokrenuli slaviti ova svjetska alijansa palijativne skrbi, što je mreža i nacionalnih i regionalnih hospicija i palijativnih organizacija da bi senzibilizirali svekoliku javnost, da bi podržali razvoj hospicija, da bi ukazali na potrebe ljudi koji se nalaze u toj fazi bolesti. Ona je potpomognuta sa organizacijom Help the Hospices, koja je karitativna nacionalna hospicijska udruga u Engleskoj. I uvijek se priključuju razne druge svjetske asocijacije, da malo taj potpomognu. Dakle, danas, na sam dan, kada i mi ovo slavimo i obilježavamo, odvija se otprilike 1000 sličnih događanja diljem svijeta. Uključeno je više od 70 zemalja i sudjeluje više tisuća ljudi u svemu tome. Njima je svima isti cilj, dakle podržati i dogovoriti o palijativnoj skrbi i hospiciji. Dogovoriti o potrebama ljudi koji se nalaze u ovoj fazi života, kada u stvari sami za sebe više ništa ne mogu napraviti, kada apsolutno ovise o tuđoj pomoći. To može biti kap vode, ali on više sebi ne može dati tu kap vode. Svaka proslava je tematska. Teme dolaze iz različitih centrale i šalju se ključne poruke povodom Svjetskog dana hospicija, a mi koji organiziramo ova događanja prenosimo ljudima koji nas slušaju. Uvijek je fokus na nekom aktualnoj problematici ili na jednostavnom pokušaju da se osvijetli, baci novo svjetlo na neki od problema ljudi kojima palijativna skrb treba. Ove 2012. je Europska godina aktivnog starenja i međugeneracijske solidarnosti i onda je i ovaj dan ove godine posvećen starijoj populaciji, odnosno po potrebi palijativne skrbi po starijih ljudi. Pa je moto, znači ovog godišnjeg proslave Svjetskog dana hospicija, palijativna skrb za starije, živjeti do kraja. Iz jednostavnog razloga što je na cijelom svijetu povećan broj starijih i sve više starijih, što zbog dobrih uvjeta života, negdje nisu, što zbog dobrih medikamenata s kojima se liječe i tako dalje. Uglavnom, predviđanja Svjetske zdravstvene organizacije su ta da će za 5 godina na svijetu biti više osoba starijih od 65 godina nego što će biti djece starije do 5 godina. Znači, ko će se brinuti onda za te stvari? Moramo i ničemu ostaviti. I naravno da se mora uzeti u obzir specifično starije životne dobe. Znači, starije osobe žive i umiru, od multiplih kroničnih bolesti kao što su srčane bolesti, dijabetes, demencija, a ovdje su naveli HIV i AIDS koji kod nas nije toliko izražen, ali u pojedinim dijelovima svijeta je izuzetno izražen. Dakle, i pacijenti će iza 2016. godine živjeti 50% od njih će biti stariji od 50 godina. To je isto veliki problem u subsaharskoj Africi gdje je ogroman broj elita. Treba prepoznati i poštovati doprinos starijih osoba u društvu. Ne samo onaj minuli njihov rad, nego i danas kada već jesu stare, oni itekako pridonose društvu. Mnogi od njih nešto rade. Neki pišu, neki možda kuhaju za svoje obitelji koje rade,
čuvaju unučad, to je posao. Znači, ne smijemo to zaboraviti, treba nešto reći. I uvijek treba prepoštovati njihove individualne potrebe. Svaki čovjek je sam za sebe jedinka drugačiji. Svi vole govoriti, a točno je da je palijativna skrb temeljno ljudsko pravo, ali ipak milijuni starijih ljudi u svijetu, a posebno u zemljama u razvoju, žive i umiru u bolovama i nevoljama svake vrste i to svake godine. Znanje i vještine koje mi sada imamo možemo iskoristiti za poboljšanje kvalitete života starijih, dakle kroz njima pristupačne servise palijativne skrbi. Kad kažemo njima pristupačne, to znači da može biti blizu njih i da ne smije biti ekonomsko daleko od njih, to znači da mora biti prilagođeno ono što to može priuštiti. Poruke koje šalje Svjetska alijansa za palijativnu skrb, dakle treba uključiti starije osobe u proces donošenja odluka koje se tiču njihove skrbi i uključiti i sam kraj života. Znači može planirati nešto, može zahtijevati nešto, može reći šta mu paše ili šta mu ne paše. Treba prepoznati i prihvatiti potrebu palijativne skrbi za starije, treba olakšati i omogućiti pristup hospicijima i palijativnoj skrbi za starije, dakle sa osobe koje žive i umiru od bolesti koje njihov život uskraćuju. A tu se uključuju i nezarazne bolesti jer preko 60% ovih neprenosivih bolesti je globalno uzrok smrtnosti po starijih. Ako nisi dođu na kraj, dok bolest je kronična, to je jedna druga stvar. Znači svaka bolest, kad dođe u terminalnu fazu, to može biti dotajenje srca, dotajenje pluća i tako dalje, pripada u palijativnu skrb. Simptomi su skoro isti, kako god koja bolest bila, ali kad dođe do te faze. Adekvatna dostupnost analgetske terapije, pogotovo za jaču bol, to se ističe posebno peroralni opioid. I naravno, adekvatna podrška, adekvatna edukacija pomagala i ekipiranje za one zdravstvene djelatnike, za profesionalce koji provode u palijativnu skrb, bilo da su oni u zajednici, u ustanovama ili u domu bolesnika. Treba zagovarati aktivno starenje, osigurati suosjećajnu i dostojanstvenu skrb za starije osobe, dakle sa onim koji imaju onu bolest koja ugrožava njihov život. I sama po sebi nije bolest, pa je specifičan period ljudskog života. Sve je malo usporenije, slabije se vidi, slabije se čuje, a mladi su nestrpljivi. I onda ako možeš, može, ako ne može, ostani. Znači trebamo se malo prilagoditi i malo sami sebe povećati. I naravno uvijek uključiti tu posebnu skrb u zadnjoj fazi života. Par riječi samo o ovom našem centru za palijativnu skrb i medicinu, koja je dakle volonterska udruga. Registrirani smo 24.2009. znači prijatelji smo mladi, ali za nas je dugi volonterski staž, jer smo mi kad se učili svi 40 godina volontirali i radili i učili da u palijativnoj skrbi nema nevažnih i nema malih stvari. Onom čovjeku koji se dogodi terminalna faza bolesti i da zna da nakon što ovaj svijet njemu je itekako sve važno. Znači nema bez zanimljivosti. Kao volonteri mi radimo hospicijske kućne posjete, radimo savjetovanja, radimo edukacije i imamo promotivne akcije, a imamo jedan mali depo pomagala koji dajemo našim pacijentima. Locirani smo na naša adresa je Maksimirska cesta 286. Tu je naš telefon, web stranica. Ko se želi priključiti, volontirati, dobro je došao. Ko želi ići na tečaj palijativne skrbi, počinje 17.10. u 5 sati popodne u našim prostorima, dobro je došao. Tečaji su kvalitetni, znači može biti volonter netransferni, a može biti za liječnika ili sestru. Ono što je za nas specifično, što se mi držimo, znači škole, učiličke resursi i učiličke edukacija koje smo dalje prošli, znači mi radimo po svim principima struke. Kad bi sad ušli u sustav, bi radili kao što rade, ne znam, Londonu. To se već na našu edukaciju koju imamo i da se ugledamo na te hospicije i praksu koja postoji u svijetu, gdje smo mi edukaciju profesori. Sudjelovali smo na 2 zadnja kongresa, znači u Beču na kongresu Evropske palijativne skrbi. Imali smo potres sa prikazom našeg učinka, hospicijskih kućnih posjeta gdje je bila statistika, 2 poster prezentacije u Lisabonu 2011. gdje smo prikazali potrošnju opioida
Hrvatskoj i druga je tema da ljudi u Hrvatskoj prolazno praćenjem teških vijesti, gdje smo prikazali da u stvari ima. I ovaj prvi smo vidjeli da je izuzetno mala potrošnja muzika predobalno, a ima. Vrlo smo nisko na ovoj ljestvici koju radi ova Česka predstavna organizacija. Nekoliko isječaka iz života volontera Palijativne Srbije gledaju slike na platnu. Četvrti tečaj za sve volontere, profesorica Melita Stipančić, psiholog, vodi predavanje o žalovanju. Jedna akcija koja je pokrenula Centar za volontiranje Hrvatske, Hrvatska volontira, koji je održan 22.9. gdje su se naši volonteri priključili, tako da su organizirali akciju na koju su dovedeni djeca, odnosno to su mladići i djevojke koji imaju glazbeni sastav, a inače su štićenici Centra za mladež sa teškoćama u razvoju Dubrava. Znači, oni imaju instrumente, ja nisam bila u mogućnosti biti prisutan, da je bilo lijepo. Ono što je također lijepo, da je prisutan mladi hrvatski glumac Ana Bukvić koji njima udjeliće. Bilo je prekrasno. Sada drugu smjera, oni su bili mladići presretni, jer je djevojke se njih rijetko gdje zove i rijetko napuštaju svoje prostore. Oni su se jedan dana, pripremili dan neki promašili što je stvari lijepo. Ana Bukvić sa našim volonterima, prijem potpredsjednika Republike Hrvatske, slika sa otvaranja našeg centra za hospicij i palijativnu skrb na akademičkoj proizvodnji, imali smo lokalnog svećenika i predlaženi staciju. Sveti Ante. Znači, predsjednik Republike je naš počasni volonter. To smo rekli pohvaliti. Gospođa Ivanka Polkovac, koja je naša praktički volonter, ne naša prima zaštitnica. Dejan Ciser i Sodes, kada je 2002. smo se srele i popričali o njemu. Znači, ona je pionir modernog hospicija u svijetu, a mi naš hospicij smatramo u hrvatskim nazivima klinici. I jedna slika, nije baš čitla, to nema veze da umanjuje njenu ljepotu i ja se nadam da ćete vi sad nakon ovog predavanja uživati u sljedećim aktivnostima.